Druga poslovna konferencija Hospital Days 2013 o poslovnim i tehnološkim rješenjima za bolnice otvorena je u ponedjeljak u Grand hotelu 4 Opatijska cvijeta u Opatiji uz degustaciju službenog vina konferencije Veralda Rosé Brut i nastup mlade 17-godišnje labinske glazbenice Nicole Vidak. Ovogodišnja konferencija usmjerena je na poslovanje bolnica i važnost informatičke tehnologije u zdravstvu. Konferencija je podijeljena u 8 blokova koji se bave upravljanjem bolnicama, smanjenjem troškova zdravstvenog sustava, zadovoljstvom pacijenata, budućnošću zdravstva, kvalitetom zdravstvene skrbi, e-zdravljem, njegom pacijenata i potrošnjom lijekova. Prvom danu konferencije prisustvovao je i ministar zdravlja Rajko Ostojić, koji je u tematskom bloku Što donosi budućnost istaknuo 4 točke strategije razvoja zdravstva. Ključno je naravno ulaganje ljudske resurse, dakle nakon toga master plan bolnica i naravno informatizacija kao jedna poveznica, kao jedno ljepilo između komunikacije, dakle nas zdravstvenih djelatnika i naših naravno pacijenata. Tijekom dana sudionici su imali prilike sudjelovati na predavanjima i okruglim stolovima na teme upravljanje bolnicama te kako smanjiti troškove zdravstvenog sustava. Pomoćnica ministra zdravlja Ljubica Đukanović održala je predavanje na temu kako ne stvarati nove troškove u zdravstvu. Ministarstvo zdravlja poduzima mjere u cilju saniranja postojećeg sustava. Ne idemo sistemom pokriti gubitke, već idemo na 3 razine. Najprije radimo tu financijsku konsolidaciju, zatim ćemo ići na reorganizaciju i restrukturiranje, a onda ćemo poduzeti određene strateške mjere kojima ćemo sustav učiniti stabilnijim. Predsjednik uprave tvrtke IN2, organizatora konferencije, Ante Mandić, osvrnuo se na pitanja smanjivanja troškova i uštede u okviru zdravstvenog sustava i istaknuo važnost informatike u provođenju mjera štednje. Utvrđeno da se sa informatičkom tehnologijom može jako puno uštediti u svim organizacijskim sustavima, a posebno ovako kompleksnim kao što je zdravstvo. I to je jedan od razloga zbog čega smo napravili ovakvu konferenciju, jer zapravo želimo pokazati da bi pametnom upotrebom informatike mogli i postojeća sredstva koja su nedovoljna, da bi s njima mogli postići značajno veću efikasnost. Dobra informatizacija podrazumijeva da postoji neki elektronski zdravstveni karton svakog pacijenta. To su troškovi papira, to su recimo banalno je ušteda na ishrani, ušteda na potrošnji lijekova, jer moramo biti svjesni da je preko 50% potrošnje u zdravstvu su lijekovi. A o samoj važnosti održavanja ovakve konferencije ministar Ostojić je zaključio. Mislim da je to jako dobro, dakle stoga smo i pokrovitelji od ove godine. Dakle, način je da razmjenjujemo iskustva pojedine bolnice, kliničke i naravno županijske, da se utvrde uska grla i mislim da je značajan pomak u odnosu na prošlu konferenciju. Tijekom drugog dana konferencije sudionici će raspravljati o kvaliteti zdravstvene skrbi, njezi pacijenata i potrošnji lijekova.